poštovani glavni tajniče, dragi stranački kolegice i kolege, dragi predstavnici medija, dragi gosti. Pa evo, dosta je teško nakon svega što smo čuli, gdje smo stvarno pokrili sve praktički relevantne teme vezano za Europsku uniju, sport, fondove, kulturu, zaštitu nacionalnih interesa, reći nešto novo i ovdje. No, rekao bih prvo nešto što sam ja sam naučio. Činjenica je da sam kroz vlastito obrazovanje i stručnu znanstvenu djelatnost, znači kroz magisterij, doktorat, kroz niz znanstvenih radova, konferencija, kao međunarodni tajnik akademske zajednice HDZ-a Ante Starčević, doista mnogo toga naučio u funkcioniranju Europske unije. Moram reći, prije nego što sam naučio sve te stvari, bio sam mnogim stvarima skeptik. Ja ću to reći, da je neke stvari jednostavno nisam znao, nacionalni interesi su mi svakako bili na prvom mjestu, ali nisam znao što ta Europska unija zapravo za sve nas znači. Međutim, ono što sam naučio kroz godine je to da je da Europska unija za zemlju kao što je Hrvatska uvjerljivo najbolji i praktički jedini okvir u identitetskom, kulturološkom, geopolitičkom, gospodarskom i svakom drugom smislu kroz koji se mogu braniti nacionalni interesi. To se vidi po mnogo stvari. To se vidi po svim ovim rezultatima koje smo čuli vezani uz Europski fond. To se vidi iz strateških projekata kao što je Pelješki most, koji se nisu mogli realizirati prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku. To se vidi prema stavu druge države na kraju kraja. Pogledamo naše susjedstvo, vidimo da ipak i one zemlje koje nisu u Europsku i žele u njih. I također to pokazuje, a to je ključna stvar, da problemi koje sve države u ovom području imaju ni postali, da nismo u Europsku uniju, ali kad smo u Europsku uniju mi više nismo objekti, nego ipak sudjelovati u odlučivanju i možemo koristiti, ali na pametan, inteligentan način, europske institucije, europski pravni i ekonomski okvir, kako bismo te naše interese i te naše vrijednosti zaštitili. To je znao predsjednik Tuđman. Predsjednik Tuđman je, a to bih ovim putem podsjetio, mislim da to treba puno ponavljati, gotovo nekima koji su to, čini se, u našoj javnosti zaboravili, nakon suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske istaknuo euroatlantske integracije još 1990. kao strateški cilj Republike Hrvatske. I toga se svi mi moramo sjetiti. To moramo naglašavati, a ne da neki koji sebe proglašavaju velikim borcima za nacionalne interese zapravo na taj način negiraju samog predsjednika Tuđmana, pa na kraju krajeva sve ono što on postigao zajedno s hrvatskim braniteljima, to je jaka, samostalna i suverena Hrvatska. Europska unija pred mnogim izazovima. O njima se mnogo govori, tu je pitanje demografije, tu je pitanje starenja stanovništva, tu je situacija da se geopolitičko stanje mijenja, neki stari savezi se mijenjaju, modificiraju, slabe, novi savezi se uspostavljaju i Republika Hrvatska u okviru Europske unije treba tu naći svoje mjesto. Naravno, tu je pitanje također još uvijek i razlika razvijenosti među istočnim i zapadnim dijela Europske unije. Pri tome bih naglasio da su te razlike danas puno manje nego što su bile prije. A pogotovo ako pogledate ove zemlje srednje Europe, koje su prve ušle u Europsku uniju 2004. Vidite koliko su oni iskoristili taj svoj prvi period, u prvih nekakvih 10 godina, da smanje te razlike odnosno na Europsku uniju, zahvaljujući kohezijskoj politici. Danas smo na prekretnici, znači vidimo situaciju s Brexitom, također vidimo situaciju da se mijenjaju mnogi politički odnosi u Europi, a također i ono što je posebno bitno je da smo sad na pragu novog 7-godišnjeg razdoblja kojim će se odrediti financijski i politički prioriteti Europske unije. U tom smislu istaknuo bih točku našeg programa na kojoj ćemo mi insistirati, na kojoj ću ja svakako insistirati, a to je ideja demokršćanske solidarnosti. Dakle, ono što se također često zaboravlja je da je demokršćanstvo samim temeljima Europske unije. To zaboravljaju moći su oni koji sa demokršćanstvom najviše uzimaju. Osnivači Europske ekonomske zajednice, a koji su na neki način i u začetku upravo naše Europske pučke stranke koje je HDZ član, su upravo bili demokršćani. I oni su utkali temeljna načela demokršćanstva u samom Europsku. Tu je primjerice načelo supsidijarnosti koje je danas spomenuto, koje govori da se problemi treba rješavati na lokalnoj razini koliko god je moguće, da treba postaviti sinergija te lokalne razine i ove nacionalne i europske razine, i to je načelo solidarnosti. Činjenica da Europska unija svim državama koje su njoj daje određenu korist. I svi oni kad razmišljaju o svojim vlastnim interesima, dio su Europske unije, pa
državu što donosi interese, što obliče donosi koriste, što mogu svoje nacionalne interese najviše zadovoljiti. Kohezijska politika je to i ovdje izuzetno značajno. A posebno je pri tome važno za naglasiti da će se ključni pregovori vezani uz budućnost kohezijske politike voditi upravo za vrijeme hrvatskog predsjedanja. Mislim da je tu i hrvatska vlada i naši europarlamentarci mogu puno napraviti kako bi sredstva za kohezijsku politiku, za solidarnost sa manje razvijenim regijama, s manje razvijenim dijelovima Europske unije, a tu spada i Hrvatska, da ta sredstva ostanu barem na istoj razini. I pogotovo da se uzmu obzir i hrvatske specifičnosti, jer Republika Hrvatska pa nije mogla toliko dugo koristiti ta sredstva, kako bi na taj način Republika Hrvatska mogla dalje koristiti kohezijsku politiku u onom punom obujmu, kako bi mogla nastaviti smanjivati razlike razvijenosti prema drugim državama članicama. Drugi aspekt koji bih istaknuo tiče se sigurnosti migracije. Migracije su jedna od glavnih tema danas u Europskoj uniji, ali tema s kojom se kako u Hrvatskoj, tako i u drugim državama članicama najviše može manipulirati. Nažalost, vidimo puno sijanja strahova, panike, dezinformacija i jednostavno laži. Između ostalih po takvoj atmosferi i takvoj propagandi smo izvinuti Republici Hrvatskoj. Ali ja samo istaknuo jednu stvar. Ova vlada i HDZ su napravili na čuvanju vanjskih granica Europske unije najviše što su mogli i ja mislim da ćemo se dalje nastaviti za to zalagati i jednostavno. Samo bih podsjetio da je čak 1 milijardu kuna iz europskog proračuna potrošeno kako bi se opremila naša granična policija i kako bi mogla tu vanjsku granicu Europske unije i granicu Republike Hrvatske čuvati od nezakonitih prelaza. Mislim da je to izuzetno bitna informacija, mislim da tu informaciju treba ponavljati i to je nešto što je svakako jedna bitna stvar i vjerujem da će se tako nastaviti u budućnosti. Ja ću se na to zalagati i Europskom parlamentu ako bude istina. I ovim prigodom pozdravljam sve naše granične policajce koji predano čuvaju hrvatsku granicu po kiši i po snijegu koji Hrvatsku čine sigurno za sve nas. Pitanje migracija nije nešto što bi postalo da Hrvatska nije u Europskoj uniji. Hrvatska je na geopolitičkom položaju na kojem se nalazi, na tzv. Balkanskoj ruti, i migracija je preko nas svakog prolaza. Mi bismo bili njihov fokus. I to je činjenica. Međutim, ono što je bilo da nam Europska unija daje taj jedan okvir, jedno moguće straženje zajedničkih rješenja kako bi se taj izazov adresirao i kako bi se našlo rješenje. Jedno od njih je, naravno, čuvanje vanjske granice i ono što se na tom nadovezao, to vas zapušenje. Ja ću se kao, nadam se, ili to budući zastupnik u Europskom parlamentu, apsolutno zalagati, to će biti jedna od mojih najvažnijih stvari, odnosno najvažnijih prioriteta, da Hrvatska uđe u Schengen, postane dio tog sigurnosnog kišobrana Europske unije. Naravno, problemi migracije trebaju se rješavati na izvoru, znači upravo onim državama iz kojih dolaze i drago mi je da Europska unija napravila tu iskorak, kako to vezano s određene susjedne zemlje, susjedne Europske unije i nadam se da će se tako nešto nastaviti da raditi i dalje. Također, potrebno je reformirati zajedničku politiku azila, tu se pokazali određeni problemi i mislim da se trebamo svakako zalagati na specifičnosti svih država, pogotovo Hrvatske koje je na takvom specifičnom mjestu, koje na vanjskoj granici trebaju uzeti u obzir i da i pri tome naravno trebamo razmišljati o onome što su naši nacionalni interesi. Ali kažem, vidim da se ne širi panika, da se ne šire dezinformacije, da se ne lažemo da će Hrvatska postati neki hotspot, jer to jednostavno nije istina, to ne stoji, i protiv takve teza ću se maksimalno boriti zalagati. Dakle, da zaključim. Mislim da je Europska unija uspjeli projekt, mislim da je Hrvatska nekako ostvarila naša situacija nacionalni interes u njoj, izazovi postoje, ali ti izazovi se temeljem načela kao što su demokršćanska solidarnost, zaštita sigurnosti, poštovanje zakona i drugih propisa može adresirati na pravi način. Ja ću se za to boriti, ja budem izabran Europski parlament. Hvala.